Dobar vam dan i dobro došli u Zagrebački informativni program. U posjeti gradu Zagrebu i gradonačelniku Milanu Bandiću bili su predstavnici Imotskog. Ovom prilikom Zagreb je još jednom demonstrirao i svoju poznatu solidarnost s manjim sredinama. Imotski, prekrasan grad, toplih i srdačnih ljudi. A tamošnji HDZ-ov gradonačelnik potražio je pomoć od Zagrebačkog, jer i oni, kako tvrde, muku muče s otpadom, no ne sa brojnim divljim deponijima, već manjkom kamiona, pa Bandić, velikodušan kakav je, jedan im je poklonio. Pa evo, ja bih zahvalio gradu Zagrebu, gradonačelniku koji je ovom donacijom riješio evo jedan naš manji problem, ali uistinu, evo, za jedno razdoblje sigurno kao velika donacija. Tako će grad Zagreb, s obzirom da je kupio nove kamione, jedan iz voznog parka donirati Imotskom. Još jedna suradnja metropole s drugim dijelovima Hrvatske. Zagreb uvijek pomaže. Do same realizacije doći u narednim periodu, kada zapravo riješimo se formalnosti koje treba riješiti da bi došlo do prijede tog vozila. To neki posebno vozilo, o čemu se radi? Ma, radi se o kamionu čistoće za sakupljanje otpada. Izgleda brojni dijelovi Hrvatske na ovaj ili onaj način muku muče s otpadom, a nema ne Zagrepčane koji bacaju krevete i stolice po zelenim otocima, trebaju brinuti kazne, a sve veći račune čistoće najavljeni za kraj godine. Ljetovanje u Novom Vinodolskom je jedno od najljepših ljetnih sjećanja za stotine djece koja su svoje dane provela u domu Crvenog križa grada Zagreba. Na red su tako došli i mališani iz Vukovara, ali i Sarajeva. Sunce, more, druženje s vršnjacima, igra, zabava. Djeci iz Vukovara i Sarajeva Novi Vinodolski zaista obojao ljeto u posebne boje. Svi smo uglavnom zajedno, ne svađamo se, svi smo složni, pomažemo jedni drugima i tu se igramo tako. Ovdje radimo razne aktivnosti, baš nam je lijepo, zabavljamo se, družimo, upoznajemo nove prijatelje, super nam je. Po šesti puta ovdje su djeca iz Sarajeva. Sada su im se prvi put pridružile i djeca iz Vukovara. Funkcija Crvenog križa je povezati mlade, povezati ljude najrazličitih karakteristika, pa tako i ovdje danas, znači, imamo i djecu iz Bosne i Hercegovine, djecu iz Hrvatske koje se ovdje zajedno druže, kupaju, uživaju, razmjenjuju iskustva i, ja bih rekao, ispravljaju one greške koje smo mi malo stariji napravili u prošlosti i ja vjerujem okreću se jednoj lijepoj, boljoj budućnosti ovdje na odmoru uživajući. Razumijevanje, tolerancija, prihvaćanje različitosti, sve se to uči u skupanje i igru. Dostupno im je, dakle, Wi-Fi, društvo, znači sve ono što se danas smatra, ajmo reći, modernim. Crveni križ i Dom Crvenog križa na Vinodolskom imaju. Međutim, mi im nudimo jednu dodanu vrijednost, osim uživanja i mora i društvenih mreža i interneta, ipak i malo edukacija iz Crvenog križa, pa tako ovdje djeca uče i o toleranciji, o prevenciji trgovanja ljudima, o prvoj pomoći, jer svi znamo da je prva pomoć nešto što bi čitav život trebali obnavljati znanje. Jer... Pa kud ljepšeg događaja ovih tjedan dana, ovih 154 djece, 100 iz Sarajeva, 54 iz Vukovara, iz Hrvatskog grada Vukovara i našeg prijateljskog Sarajeva i prijatelja Vukovara grada. Prema tome, to je budućnost ovih prostora, da djeca i ona koji stvarno staju budućnost ove zemlje i ove regije, da budu od malih nogu zajedno i da svjedoče jedno prijateljstvo. Toleranciji i poštivanju, da jedni drugog, približavanju i ono što... Iza toga stoji jedna ljubav, jedna pozitivna strast. Jedno druženje koje će biti upečatljivo i ostaće vječno pohrane u njihova srca, da su oni sretni. A sretan je gradonačelnik da to može demonstrirati, a ja sam uvjeren i većina Zagrepčana da to podupire. Ljeto se bliži kraju. Kroz Zagrebački dom Crvenog križa prošlo je zaista jako puno djece svih profila. Do nekog novog ljeta 2020. u njima će ostati samo pozitivna sjećanja. A naš je današnji gost SDP-ov skupštinski zastupnik Matej Mišić. Dobar dan. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, tema broj 1, GUP. Ako Milan Bandić dobije suglasnost ministarstva, najavili ste kako ćete ići u smjeru referenduma. Prvo o tome malo. Tako je. To smo najavili još na prošloj sjednici Gradske skupštine koja je bila početkom 7. mjeseca. Tada se još nije znalo hoće li, zapravo bio je najavljen na dnevnom redu GUP koji je naknadno povučen baš zbog toga što nisu dobili suglasnost ministarstva graditeljstva. Tako da to nije
nova inicijativa SDP-a. S time smo krenuli još u sedmom mjesecu. Sada zapravo u ovom trenutku ne možemo ništa pokrenuti dok ne dobijemo konačni tekst, zato što, evo, prema posljednjim informacijama, gotovo 25.000 primjedbi je došlo u javnoj raspravi koja je trajala, pa možemo reći, u razdoblju kada najveći broj naših sugrađana nije u Zagrebu, i gradonačelnik je zapravo htio sakriti javnu raspravu od građana, očito neuspješno. I evo, ja bih se i ovom prilikom zahvalio i svim građanskim inicijativama, građanskim udrugama i samim građanima koji su se sami organizirali i podnijeli primjedbe na ovaj, kako smo rekli, štetan prijedlog izmjena i dopuna GUP-a. Tako da sada čekamo da gradonačelnik uputi u skupštinsku proceduru. Kada dođe do toga, čekamo suglasnost ministarstva. Ukoliko se na kraju u toj tripartitnoj koaliciji HNS-a, HDZ-a i Milana Bandića uspije ishoditi suglasnost, tada ćemo mi pozvati sve oporbene zastupnike da potpišu i da kroz gradsku skupštinu pokušamo raspisati referendum, ili je to onda zaista posljednja linija obrane da ne dođe do ovakvih izmjena kako je zamislio gradonačelnik. Negdje sam pročitao, ministar zapravo Štromar je izjavio kako Milan Bandić pokazuje nervozu. Kako to komentirate? Pa, mislim, gradonačelnik je pokazao nervozu i na prošloj sjednici skupštine kada nije uspio dobiti suglasnost, a vidimo, neki dan smo uspjeli vidjeti zbog čega. Prvi puta je došao u javnost barem dijelovi onog potpisanog memoranduma između grada Zagreba i arapske tvrtke. Tu se grad obvezao u roku od 8 mjeseci riješiti dokumentaciju kako bi se krenulo u projekt. Od tada je prošlo već 4-5 mjeseca i očito je da gradonačelniku već nedostaje vremena. Ali ono što moram naglasiti kada je ova tema u pitanju, granično zakonito je da je uopće gradonačelnik dao potpis u ime grada Zagreba, obzirom da se radi o preko 1.000.000 m2 gradske površine, gdje je grad, bez obzira što ne postoji sankcija za grad ukoliko ne dođe, barem trenutno nemamo takvu informaciju, ukoliko ne dođe do realizacije sporazuma, ali je vrijednost tog zemljišta više od 1.000.000 kuna, a prema statutu grada Zagreba svaka obveza koja se preuzme u ime grada Zagreba za nekretninu koja je vrijednija više od 1.000.000 kuna morala je imati prethodnu suglasnost gradske skupštine. Očito je da ovo poraz institucija. Gradonačelnik je još jednom pokazao što misli o gradskoj skupštini i da očito misli da ima legitimitet, što nema, samostalno upravljati gradom Zagrebom. Jer vi ste granično zakonski. Tako je, granično zakonski, zato što ne postoji sankcija, barem za sada nismo vidjeli. Nažalost, još nije došlo u javnost kompletan sporazum. Mi ćemo o tome raspravljati za 10 dana na gradskoj skupštini. Tražit ćemo da taj dokument se dostavi svim gradskim zastupnicima, a onda će samim time i doći u javnost. Obzirom da nema sankcije, upitno je je li nezakonito. Međutim, činjenica je da se radi o preko 1.000.000 m2 gradskog zemljišta za koje gradonačelnik samostalno preuzeo obvezu. A teško da nas baš može uvjeriti da hipodrom i cijelo to područje od preko 1.000.000 m2 vrijedi manje od 1.000.000 kuna. Kada bi došlo do referenduma, kada bi do njega došlo, mislite li da bi se zapravo građani odazvali na njega? Pa, sada kada smo vidjeli, dakle, preko 9.000 građana je uputilo primjedbu. Ukupno je 25.000 primjedbi. Očito je da gradonačelnik više ne može raditi na onaj način kako je govorio ja mogu što hoću, jer sve više i građana i građanskih inicijativa se okuplja po cijelom Zagrebu i zapravo usporava gradonačelnika u njegovom provođenju samovolje. Upitno je jel bi da nije bilo dobre organizacije i inicijativa i zastupnika u gradskoj skupštini iz opozicije. Pitanje je jel bi u tom slučaju politički HNS odlučio i ne dao suglasnost gradonačelniku na prvu verziju GUP-a. Evo samo malo još razjasnimo gledateljima što je potrebno da bi došlo do referenduma. Dakle, za početak je potrebno da 1/3 zastupnika u gradskoj skupštini uputi inicijativu, to je 17, ukupno je 25 oporbenih zastupnika, mi ćemo ih sve pozvati da podrže, ali dovoljno je i samo 17. Tada to odlazi na raspravu u gradsku skupštinu i ukoliko većina zastupnika u gradskoj skupštini odluči da se ide u raspisivanje referenduma, onda će se referendum i raspisati. Međutim, ako dođe do toga i kada to uđe u proceduru, bilo bi zanimljivo vidjeti obrazloženje i HDZ-a i Milana Bandića
više zbog čega su protiv toga, ukoliko će biti protiv toga, zbog čega bi bili protiv toga da građani iz kojih svi mi vučemo legitimitet, da ih predstavljamo kako gradonačelnik Bandić kao gradonačelnik, tako i svi zastupnici u gradskoj skupštini, zbog čega ne bi u tom slučaju htjeli čuti glas građana. Odimo evo na temu broj 2, otpad u gradu. Svjedećemo ponovno zapravo zatrpanosti otpadom. S druge strane, evo, imali smo zanimljivu izjavu pročelnice Jozić koja je najavila kazne za one koji nepropisno odlažu isti otpad. Da, to je zanimljivo da pročelnica poziva na kažnjavanje građana, ali zapravo prvenstveno bi trebalo kazniti odgovorne u gradu. Jer još u 5. mjesecu 2018. godine mi smo donijeli novi plan gospodarenja otpadom, međutim, gotovo više od godinu dana je prošlo od tog plana. Nažalost, realizacije nema. Od vrećica za razvrstavanje otpada koje u većem dijelu grada, pa evo, ja mogu na primjeru Novog Zagreba govoriti, u Novom Zagrebu tih vrećica još uvijek nema. Građanima nije uopće omogućeno da odvojeno prikupljaju otpad, a i oni koji savjesno prikupljaju otpad i nose ga na zelene otoke, pojavljuju se pretrpani kontejneri koje tjednima Čistoća ne prazni, a onda se postavlja pitanje za pročelnicu tko je za to odgovoran. Jesu li za to odgovorni građani koji odgovorno, odvojeno prikupljaju otpad i žele ga odnijeti na zeleni otok, gdje onda ga nemaju gdje odložiti, nego eventualno pored kontejnera, nadajući se da će sljedeći dan biti odvezeno. Jesu li odgovorni ti građani ili odgovorna gradska uprava i Čistoća koji zapravo ne rade svoj posao? Upravo je to, znači idemo malo na Čistoću koja, kako riješite na to stanje u Čistoći? To mi, evo, to vjerojatno mnogima nije jasno. Da, gledajte, mi smo novim planom gospodarenja otpadom je jasno rečeno i koji nam je cilj, a to je postići određenu razinu odvojenog prikupljanja otpada prvo do 2020. a onda do 2022. kako su nam to nalažu zakoni Europske unije. Vrlo je jednostavno. Dakle, treba jasno je u kojem trenutku i kojom dinamikom je potrebno prikupljanje otpada na određenim lokacijama. Očito je, ako grad Zagreb nema dovoljan broj kontejnera, ako nema dovoljno broj zaposlenika, znamo kako se to rješava. Ali evo, sad ste imali u prilogu kako gradonačelnik poklanja kontejnere drugim gradovima, dok u gradu ostaju pretrpani kontejneri. Ta sirovina koja se odvojeno prikuplja, to je korisna sirovina koja se može i reciklirati i na kojoj grad Zagreb može ostvariti i imovinsku korist, ali očito je da to iz nekog razloga ne radi. To, zbog čega se to ne radi, to nije pitanje za mene, nego za gradonačelnika. Apsolutno. Idemo sada na temu farmi na Jakuševcu. Godinama se zapravo obećavalo kako će se one ukloniti i one su još uvijek tamo, a to je praktički dio grada. Tako je, 7 godina od prve naredbe gradonačelnika od 1.3.2012. kada je najavljeno da će se zatvoriti farme na Jakuševcu do kraja godine. Sada je prije nekoliko dana gradonačelnik 11. put, ponovit ću, 11. put produžio tu naredbu do kraja 2019. godine. Stvorena je atmosfera neizvjesnosti kako s jedne strane za građane koji žive tamo, za građane koji su kupili stanove tamo, za građane koji će kupiti stanove obzirom da se nove zgrade grade na Jakuševcu, a s druge strane i na farmere koji ne znaju što im sudbina donosi sutra. Raspisivani su bili natječaji od 2015. godine, međutim, očito sa nedovoljnom dozom ozbiljnosti obzirom da i sam Gradski ured za poljoprivredu je rekao da se nitko na te natječaje ne javlja. Potrebno je da svi dionici toga sjednu, da se pronađe rješenje, da se adekvatno isplati farmere za zatvaranje ili da se pronađe adekvatna alternativna lokacija gdje bi uz suglasnost grada i samih farmera gdje bi se oni izmjestili na drugu lokaciju. Sada, 2019. godine, nije više moguće da se domaće životinje drže na 5 km od centra grada. Reći da je netko tamo godinama ne može biti valjani argument, jer nekada su bile farme, odnosno kokošinjci i na Trnju, pa znamo da bi svima nama danas to bilo nezamislivo. Idemo na temu cestovnih radova. Ovoga ljeta se radilo se kao i svakoga ljeta. No evo, je li po vama sve napravljeno onako baš na racionalan i sistematičan način? Pa da, to je zapravo jasno je da se svi ovi glavni radovi moraju raditi preko ljeta kada je manji broj građana u gradu i kada to izaziva manji kolaps u prometu. Međutim, postavlja se pitanje organizacije toga. Dakle, vidjeli smo ovaj tjedan, Držićeva je bila kompletna u radovima.
iako se radi o drugoj polovici osmog mjeseca, kada već građani se lagano vraćaju. Ovaj centralni dio od 15.7. do 15.8. kada najmanje stanovnika u Zagrebu bi trebalo rješavati ove glavne prometnice. A to znamo, Držićeva, Slavonska, Vukovarska, Avenija Dubrovnik, Avenija Dubrava, vjerojatno sam neku od glavnih prometnica i zaboravio, a onda u ovim vanjskim periodima, dakle od 1.7. do 15.7. i od 15.8. do 31.8. ove manje prometnice, odnosno tamo gdje prolazi manje vozila. Evo, drugu godinu za redom Avenija Dubrovnik će se raditi u zadnjem tjednu osmog mjeseca, kada je ipak veći broj stanovnika. Ipak, kažem, da nam je to zaista najveći problem u gradu Zagrebu, bili bi sretni ljudi, ali evo, i ovim putem apeliram sljedeće godine da se zaista više vodi računa kojom će se dinamikom raditi ti radovi. I samo za kraj, vjerujem da će mnoga zanimati vaš pogled na predsjedničke izbore. Ankete pokazuju tu trojku koja je ispred svih drugih, naravno. Evo. Da, ankete su dosta različite. Posljednjih dana su izašle dvije ankete u kojima treći kandidat je isti na obje, ali različito pokazuju tko ima prednost od ovih vodećih kandidata. Ono što očekujem da kandidat SDP-a naravno pobjedi na izborima, ima ogromno međunarodno iskustvo, bio i predsjednik vlade, dok s druge strane moramo postaviti pitanje je li predsjednica zapravo ispunila naše očekivanja kada je i prije 5 godina rekla da će Hrvatska biti Švicarska i da će Hrvatska biti jedna od najrazvijenijih zemalja na svijetu. Ono što najviše pamtimo od predsjednice u ovih 5 godina je primarno odlasci na sportska događanja, što zaista ne bi trebao biti primarni posao predsjednice. S druge strane, vanjska politika, što je također u domeni rada predsjednika Republike. Nažalost, nemamo dobre odnose sa većinom susjednih zemalja i jednostavno tu je nužna promjena i ja vjerujem da ćemo početkom siječnja u drugom krugu dobiti predsjednika s karakterom. Gospodine Mišić, evo što reći, hvala vam što ste bili naš današnji gost. Hvala vama na poziv. A mi idemo dalje u sklopu manifestacije Ljeto na Savi. Obilježen je Dan Zagrebačkog zrakoplovnog saveza. Kod Mosta Slobode posjetitelji su mogli uživati u raznim zrakoplovnim disciplinama. Od padobrana, paraglidinga pa do aviona. Ljubitelji adrenalina došli su na svoje. Uživali su u bogatom zrakoplovnom programu. Ovo je prikaz letenja, recimo dan otvorenih vrata, u sklopu manifestacije našeg gradonačelnika Ljeto na Savi. Mi smo od svibnja još u suradnji sa Gradskim uredom za sport i mlade, naravno prije bila kultura u priči, napravili program i predložili rad kroz cijelo ljeto. Prvo sa parajedriličarima i sad imamo ovo kao središnju svečanost gdje su i padobranci i piloti sa mikroletima i paragliderači. Paragliding, neobična atrakcija koja je Zagrepčane uspjela barem malo zainteresirati za Ljeto na Savi. Paragliding ili na hrvatskom paraedriličarstvo, jedna moderna zrakoplovna disciplina koja je ima lijep odaziv ovdje na Ljetu na Savi, jer kolege iz kluba Aerotika rade tandem letove za građanstvo, pa je građanima to malo približeno, jer mi inače letimo po brdima, letimo sa vitlom na aerodromima, ali nas se ne vidi toliko često. Ovo je jedinstvena prilika gdje smo praktički u samom centru grada. Ovaj sport se intenzivno razvija posljednjih nekoliko godina i sve više uzima maha. Obuka u paraglidingu vam se razvuče na otprilike godinu dana, možda nekad malo i dulje, zato što većina ljudi imaju vikende slobodne za baviti se time, isto kao i mi piloti. I sad gledajte, svaki vikend nije letivo vrijeme, a onda čak i kada je letivo, ako je letivo za iskusne pilote, nije za početnike. A za početnike na školovanju trebaju biti uvjeti tip top, kakvi trebaju biti, znači mirni, bez nekog vjetra, bez turbulencija, i onda takvih dana imate jako malo u cijeloj sezoni. Zato vam se to razvuče na godinu dana, ali sama teoretska obuka se obavi za tjedan, dva u par sati predavanja. Održavanje letova ovisi prije svega o meteorološkim uvjetima i smjeru vjetra. Stoga će u slučaju lošeg vremena ili kiše aktivnosti biti otkazane. U paraglidingu pogotovo postoje takozvane ekstremne situacije i opasne situacije. Znači, to treba razlikovati, nije isto.
Kako su te ekstremne situacije izgledale? Ekstremne situacije su recimo, na primjer, kad vam turbulencija zaklopi pola krila pošto letimo na mekanim konstrukcijama, ali ako ste vi obučeni, a jeste na školi, kako riješiti tu situaciju, onda za vas to nije opasna situacija. Opasna bi bila u slučaju da to date nekom početniku koji nije vičan riješiti takvu situaciju. No pod stručnim vodstvom briga za nesreću nema. Ako ste zainteresirani za let iznad Zagreba, svakako posjetite manifestaciju Ljeto na Savi. Besplatan paragliding bit će dostupan još mjesec dana. A stiglo je vrijeme za još jedan okolo festival Ulična umjetnost na dohvat vam je ruke sve do 30. kolovoza. Možda prazan ulaz u neki underground klub, baš i ne. Prije ulaz u neki umjetnički ovaj put poznatog australskog uličnog umjetnika Michael Pedersona. What is the name of the installation and what is the symbolic? I haven't called it anything yet. Ovu instalaciju još uvijek nisam nazvao. Nema neko posebno ime i posebno značenje. Volim da ju prolaznici sami interpretiraju kao vi kad ste pitali. Je li to ulaz u neki noćni klub? Sloboda je na vama, prolaznicima, umjetnicima. No imamo i mi poznate ulične umjetnike, a kud poznatijeg od primjerice Borisa Bare, koji se najviše proslavio sa oslikavanjem pumpi diljem Zagreba, kojim je na prošlogodišnjem Okolo festivalu poklonio oslikanu kumicu na Dolcu, a ove godine se smjestio preko puta ribnjaka. Pa znači i nekakav prozor u bolji svijet gdje sam uklopio, znači taj mali prozor u taj balon koji radim, tog medvjeda koji leti, ne znam, ako se loše sjećaš, primi se za balon i odleti u nebo. Nisu baš poletili u nebo na platou Gradec, ali su se skakali na privremenoj instalaciji hrvatskog umjetnika Mane Mea. Desde Andalucía, España, José y Susana, Zagreb. Was it hard to do this? It was hard to understand what I had to do. Bilo je teško na prvi pogled shvatiti što trebate raditi, no kad sam shvatila, malo sam se oznojila. Fora su ove male intervencije po gradu. A kako nam je ovo zadnji dan u Zagrebu, baš smo oduševljeni. Kao i dvije Argetinke, malo dalje pored uspinjače instalacijom knjiga ljubavnih žalbi. What about the compliments? Do you don't like someone? I don't like Christina. Što se tiče žalbi, ne volim Kristinu, bivšu predsjednicu Argentine. Ne, neću svoju ljubav prema njoj upisati u knjigu žalbi. A žalila se nije stanarka iz Vlaške 6, već bezobrazno i protuzakonito dva put uništila postavljeno zelenu instalaciju, prekrasnu klupicu u prolazu koji spaja Cesarčevu i Bakačevu, sve je prijavljeno policiji. Što bi poručila onome koga smeta? Pa da mi je žao ako misli da jedna ljuljačka može ikoga zasmetati, da je tamo postavljena bez veze, bez ikakvog smisla. Poručila bi da je to zapravo lijepa ideja koja je samo htjela uljepšati taj zapušten prolaz i koja je trebala učiniti nešto dobro. Dobro se okolo prošećite po gradu do 30. kolovoza. Želeći podsjetiti sugrađane, ali i one najmlađe na Oluju već 13 godina, postoji turnir Oluja 95. Kako izgleda, tko sudjeluje, saznala je naša ekipa. Dinamo, Hajduk, Hašk, Dubrava, svi ti klubovi sudjelovali su na 13. turniru u spomen na vojno-redarstvenu akciju Oluja, želeći tako onim mladima ukazati na važnost ove, ali i svih ostalih akcija za vrijeme Domovinskog rata. Upravo u čast naše briljantne akcije Oluja, gdje eto veliki broj naših hrvatskih branitelja je stradalo, pa smo eto u čast našim braniteljima i svima onima koji su zaslužni za tu veliku i časnu akciju koja je eto 95. godine napravljena da bi sjetili se svega toga. NK Dubrava Team Kabel je prije 15 godina organizirala prvi turnir. Kada je organiziran, sudjelovalo je samo 8 klubova, no danas je ta situacija drugačija. Počeli smo sa, čini mi se, 8 ekipa, da bi danas evo došli do vrlo jedne zavidne brojke od 32 ekipe. I kao što znate, ovo je međunarodni turnir, imamo goste iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, dolazili su nam isto tako naši prijatelji iz Italije. Da bi evo ove godine po prvi puta zapravo bila ova brojka od 32 ekipe i siguran sam da iz godine u godinu taj turnir raste i eto, imamo jednu namjeru da do godine bude i 40. Sve je počelo, prisjeća se trener Štimac, zahvaljujući entuzijastima, čija su djeca u to vrijeme imala 10 godina, a rođena su 95. godine. To je bio neki početak da se obilježi
naša ta vojno-redarstvena akcija Oluja 95 i tako je pomalo krenulo. Bilo je ideja da se u principu turnir igra u godište samo 95. djeca koja su rođena, međutim to se ubrzo se od toga odustalo i u principu kako je prva Oluja bila Limač i u 11, znači ostali smo sljedećih 12 turnira da taj turnir ostane. A on je najbolje ni ove godine neće zaobići brojne nagrade. Nagrade standardno, znači prva tri mjesta, pehar i medalje. Ove godine smo ubacili i pehar za četvrto mjesto umjesto fair playa. I normalno standardne nagrade, najbolji igrač, najbolji strelac, najbolji vratar. Finale se igraju u ovim trenucima, a pobjednik će biti poznat oko 19 sati. Organizatori se nadaju da će se ovaj pozitivan tempo nastaviti, te da će od početnih 8 klubova ovaj turnir narasti na 40 klubova. A kroz minutu koja slijedi, zavirite u Meštrovićev paviljon. Do kraja dana očekuje nas razvoj na oblake, te kiša uz lagan sjeverac, te temperature oko 20 Celzijevih stupnjeva. A pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će sutra biti djelomično sunčano. Uz povremeno više oblaka postoji mogućnost za pljusak s grmljavinom, osobito kasno popodne i navečer. Vjetar većinom slab. Jutarnja temperatura zraka od 18 do 21, a najviša dnevna između 27 i 30 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza relativno povoljna. I bilo bi to sve u našim središnjim vijestima. Ostanite naravno uz program Z1 televizije. Doviđenja.